Ivana Bodrožić. Nama treba soba s dvije sobe. Nama treba soba s dvije sobe za prostor koji vučemo za sobom. Trebaju nam dva ormara za tvoje stvari i za moje stvari. Jedan krevet na ravnom, da se ne preljevamo jedno u drugo. Dva dana u tjednu, da se dva put tjedno poželimo. Meni još barem 2 milimetra u visinu, da mogu predviđati širinu tvog osmijeha dok ujutro izlaziš iz kupaonice. Tebi zadnja rata za kredit, koja postaje ljubavno pismo dok čekaš u redu u banci.